Bez truda nema rezultata. To već jako dobro zna 13-godišnja Patricija Urbans, jedina hrvatska kadetska reprezentativka u Sanjkanju koja je Božić, za razliku od većine svojih vršnjaka, provela radno na treningu u Lokvama. Ja sam jedina koja idem na natjecanja u druge države i na europska prvenstva i na međunarodna natjecanja, tako da ne bavi se baš puno djece tim sportom. Patricija se sanjkanjem bavi četiri godine. Članica je sanjkaškog kluba Prepnek iz Delnica i već je postigla iznimne rezultate na međunarodnim natjecanjima. Na europskom prvenstvu u Sanjkanju na Kotačima ovoga je ljeta u Italiji zauzela drugo mjesto, dok je na europskom kupu održanom u Austriji također druga u kadetskoj kategoriji. To drugo mjesto je, možemo reći, na nekakav način senzacija u sanjkaškom svijetu zbog toga što je to iz jedne male Hrvatske se pojavila natjecateljica i uspjela se znači izboriti da se nalazi na pobjedničkom postolju, što nas zaista uh, jako veseli. Za razliku od patricijnih europskih kolega koji imaju daleko bolje uvjete, okus pobjede slađe. Za postignuti uspjeh dijelom je zaslužna cijela obitelj Urbans, posebno tata Ivica koji je Patricin trener. Nažalost, kao i u mnogim drugim individualnim sportovima u Hrvatskoj, i ovdje nedostaje šire podrške za sada se snalazimo na svakakve načine. Nažalost, potpore nema. Ovo je klub inače koji djeluje u delnicama. U delnicama je stanje sa sportom dosta loše i nadam se da će se to uskoro promijeniti. Jedino ko donekle razumije naše, po, naše potrebe, to je ipak ta Primorsko-Goranska županija primorsko goranska županija i općina Lokve tako su uredili stazu jezero u Lokvama gdje Patricija trenira nekoliko puta tjedna. Treba puno vježbati da bi se postigao rezultat. Ova staza je jako atraktivna s tim što ima dobre zavoje i dobre uvjete. Ima i lijep pogled na jezero. Pomalo je ironično da su u Gorskom kotaru uvjeti bolje za ljetno sanjkanje na kotačima na asfaltnoj podlozi, što je na sreću patrici najdrža disciplina. Nova perspektivna senkašica sada se priprema za zimsku sezonu i europsko prvenstvo koje će se u veljači održati u Italiji.